Pratite program Radio Livna. Ponedjeljkom sport i glazba. A mi, kao što smo i najavili, kao što već znate, od ponedjeljkom od 9:15 pričamo o lokalnom sportu, a već smo napisali na našem Facebook streamu da su nam u gosti došli Judo klub Duman, Livanjski judo klub. Oni su jučer imali jednu zanimljivu aktivnost i evo, još i nismo dugo imali u našem programu, bar ovako što se tiče gostovanja, pa je onako bio red i da nam dođu u goste malo. Mi ćemo ih odmah predstaviti. Tu je, krenut ćemo s moje lijeve strane, Renato Halapić. Renato, dobar ti dan. Dobar dan. Tu je i njegov prijatelj Roko Vrdoljak. Roko, dobar dan i tebi. Dobar dan. Tu je njihov trener i u slučaju jučerašnjeg skijanja, ali i u judo klubu, Karlo Jazvo. Karlo, dobar dan. Dobar dan i lijep pozdrav slušateljima Radio Livna. A tu je i Faruk Semanić. Faruk, mi smo već pričali, tebi je ovo već drugi put da si ovdje, ti si već iskusan, jel tako, radijski gost. Dobar ti dan. Hvala, dobar dan. Ono što bi volio upitati našeg gosta, naravno Karla, reci nam, Karlo, kakva je situacija sad u judo klubu Duman, koliko ima djece koja treniraju? Vidjeli smo, kad god odete na neko natjecanje, napišete nam neko izvješće, sve znamo onako otprilike ko se borio taj dan i kakva je situacija, koji su uzrast djece koji treniraju, koliko često trenirate, kako ide taj svakodnevni rad u klubu? Okay. Pa što se tiče djece, imamo od uzrasta, znači od 5-6 godina, je li tako, Faruk, pa sve imamo do 15 godina. Neki imamo oko prilike 60-70 djece, sada malo odraslog uzrasta tu nam šteka, zato bi želeli, znači, ovim putem malo i zainteresirati širu javnost oko toga, da se priključe našem judo klubu, kako judo klubu, tako i skijanju. Naravno, što se tiče tog juda, često smo pričali sa trenerom Mithadom da je judo, kažu, za djecu u njihovim godinama nešto najbolje kao sport kojim se mogu baviti. Da, jer razvija razne motoričke sposobnosti, tu da, posebno kod djeci. Kao što znaš, Matija, djeca najbolje upijaju, njihov mozak je, znači, ko spužva i u tim godinama mogu savladati svašta. Recimo, svaki ovdje od ove trojice mladića što sa mnom vladaju određenim brojem tehnika. Oni znaju raditi oko 50-60 tehnika, što nije malo danas kod profesionalnog sportaša. Da, je li vam tako i roditelji najčešće dođu sa tim da su čuli to negdje da je za dijete možda najbolje da bude judo početni sport, pa onda ako se naravno ostvari u njemu neka gura? Da, naravno, Matija, recimo sada, evo, jučer što se tiče skijanja, znači kad sam radio sa djecom, ja inače obnašam i dužnost skijaškog instruktora u skijaškom klubu Livno. Možeš usporediti. Da, evo, znači judo i skijanje su aciklični sportovi, znači njih karakterizira različit oblik kretnih struktura koji se mijenjaju ovisno u situaciji. Znači to nisu sportovi, recimo, gdje se jedna te ista kretnja ili korak ponavlja, znaš, ovo kao pored u plivanju, u trčanju, u biciklizmu, već ono izmjenjuje se ovisno o situaciji. I sada, šta je princip juda? Da svladamo protivnika uz maksimalnu efikasnost tehnike koristeći veoma mal napor. Znači da savladamo većeg, težeg, jačeg protivnika, da ga izbacimo iz njegovog ležišta. Sada, tu dolazi do te poveznice sa skijanjem, znači koristimo maksimalnu efikasnost tehnike i minimalan napor da savladamo snježnu padinu. Da, znači, evo, zanimljivo. Siguran sam da brojni roditelji onda dođu sa tom mišlju, evo, čuli smo negdje da je to najbolje, evo, da krenu djeca. I koliko se to onda djeca zagriju zapravo za to judo? Pa zavisi, neko će recimo doći prva 2-3 treninga, vidit će i čovječe, pomislit će ovo je preteško nešto. Nego, kao što treba u svakom sportu vježbati, trebamo, znači, jednu tehniku ponoviti 10.000 puta da bi nam ušla u naš repertoar, da sa njom vladamo kako treba. Evo, sad ćemo pitati naše male borce. Renato, evo, koliko godina imaš i je li ti ideš u školu već, ili tako? Koji si razred? 4. Koliko dugo treniraš judo? 5 godina. Što ti je bilo palo na pamet jednog dana idem ja trenirati judo? Kako je to izgledalo? Se sjećaš tada?
Jel ti neko iz kuće rekao mogo bi ti na judo ili si ti imao nekog prijatelja koji to trenira pa idem ja, ajde? Imala sam Roka. Roke. Roka je njegov uzor. Reci nam, što najviše voliš kod juda? Bacanje i tehnike. I tehnike, jel? I baš si onako sa guštom ideš na svaki trening, jel? Ajde, Roka ćemo čuti kao iskusnog, evo, koji je zainteresirao Renata za judo. Roko, koliko ti imaš godina, reci nam, sve nam podatke daj. Imam 10 godina, treniram judo već 5 godina i... Reci nam, kako si se ti zainteresirao za judo? Sjećaš se tog trena kad je to krenulo? Da, sjećam se, rođak mi je bio trenirao judo i onda je došlo do smeđeg pojasa i onda sam ja htio za njega doći do crnog. Aha, a koji si ti, Renato, i ti, Roko, koji ste vi pojase? Narančasti. Narančasti, jel? Da. Znači ti još nisi prešao do kraja u svoj plan koji imaš, jel, Roko? Još nisi. Aha, što najviše voliš ti kod jude? Pa isto kao Renato, tehnike, bacanja, zabavu. Zabavu, druženje svakodnevno, je li tako? Da. A sad ćemo čuti starog borca Faruka koji je već ovdje nama gostovao na radiju. Faruk, reci nam sve, koliko imaš godina? 9,5. Treniram judo već 6 godina. Upisao sam judo jer tata mi je pokrenuo taj biznis. Biznis? Ja, i bilo mi je sve dobro, cool, zabavio se. Na početku mi je bilo sve teško i onda mi je lakšalo sve. A reci nam, što ti najviše voliš? Ili ti najviše voliš kad baciš protivnika? Kako se to zove? Ipon, jel? Kako Da, znači ako bacimo protivnika sa razumnom količinom energije i kontrolirano, i ako on pade sada na leđa, automatski smo pobjedili. Odmah je pobjeda bila, jel tako? Jeste imali kad taj ipon videčki na vašim borbama? Da. Jeste, a? I odmah gotovo, nakon sekunde gotova borba, jel? Da. Aha. Evo, recite nam, isto, pitat ćemo vas opet malo da vas uključim još. Faruk, koji ti je najdraže natjecanje i koja je najdraža borba do sada bilo? Jer se možeš sjetiti nešto što ti je baš ostalo onako, neko mjesto koji si osvojio ili neka borba? Prvo natjecanje. Prvo natjecanje na kojem si bio, ja? Ja mislim da je bilo to u Splitu. Osvojio sam drugo mjesto, ali radio sam sumo. To mi je bilo najdraže natjecanje. I to je ostalo ti onako, prvi put je prvi put. Roko, tebi? Isto prvo natjecanje, to mi je bilo prvo natjecanje u životu i osvojio sam zlato. Odmah, prvi put pa zlato? Da. Gdje je bilo to? Ja mislim u Splitu. Eto, i ti u Splitu. Renato, sjećaš se ti svog prvog natjecanja? Da. Je li tebi to bilo najdraže ili sjećaš se možda poslije neke borbe koja ti je ostala u sjećanju? Kad smo bili u Sanskom mostu i osvojio sam zlato. Lijepo, lijepo. Svi se sjećaju Karlo zlata, ili prvo puta. Karlo, reci nam kako ide to kod odraslih nešto. Evo ima vas u klubu također koji trenirate, koji ste, brinete za djecu i koji sami sebe usavršavate. I za odrasle je to sport koji itekako onako može pomoći u svakodnevnom životu i kretanju, fizičkoj aktivnosti. Pa Matje, evo recimo sada mi imamo problem u judo klubu što nemamo dosta partnera recimo za rad. Fali nam toga kadra, kad bi imali bolje bi nam bilo jer na kraju svakoga treninga recimo radimo taj lagani sparing, to se u judu zove randori. I tu testiramo svoje mogućnosti. Ja do sada nisam imao priliku da se bavim natjecateljskim judom, sada možda u 3. mjesecu ima neko državno prvenstvo, pa ako se spremim dobro, ako mi zdravstveno stanje dopusti, nastupit ću tu. Da, lijepo, lijepo. To su vam planovi neki, kad smo još kod juda, pa ćemo se malo prebaciti na skijanje, ovo što ste imali na Kupresu jučer. Kakvi su planovi, Karlo? Jel imate neka natjecanja ubrzo, nešto na što planirate otići, neki kup juda ili nešto? Pa da, evo ima sad državno prvenstvo u 3. mjesecu sada za djecu i vi imate isto, jel tako Faruk, 3. mjesec, gdje se održava to natjecanje? Ne znam da imamo prije toga laktaše u 2. mjesecu. Lijepo, lijepo. Već sada znači odmah. Pa državno natjecanje. Jeste spremni za to? Da. Da, već ima onako neko vrijeme, vi ste non stop spremni, jel tako?
Idemo vas pitati ono što se jučer događalo na Kupreškoj visoravni. Karlo, i sam si rekao, osim što si uključen aktivno u judo klub i skijaški si instruktor, naravno skijaški klub Livno. Kakva je situacija što se tiče skijanja u Livnu? Koliko livnjaka ide na skijanje na Kupres? Pretpostavljam dosta, ili evo, reci nam ti kakva je situacija. Pa situacija je veoma dobra, recimo, fali nam ti početnika skijaša, recimo, ali što se tiče stari iskusnih skijaša, to smo imali i proteklih godina kad je naš skijaški tim, znači Livno, sudjelovao, natjecao i na FIS-ovim kupovima, tako i na nekim Eurokupovima. Nažalost, danas je situacija malo drukčija, naš skijaški savez tu Herceg Bosne je, nećemo reći da je propao, ali nemamo više tu neku zainteresirano šire javnosti da možemo organizirati više natjecanja. Da, nije to, jel? I kako se vam je palo na pamet da ove mlade judaše odvedete na snježnu padinu? Kako ste se to iskombinirali? Pa, trener i osnivač kluba Mithat Semenić javio mi se i rekao: čujem da ti radiš, ti si dobar skijaš, bio si natjecatelj, skijaški instruktor, bili mogli uzeti sada djecu i odvesti skijati? Bili oni mogli proskijati u jednom danu? Ja sam rekao da, to nije nikakav problem, ali ajde, rekao, vidi ti koliko će biti zainteresirani. I on je sa meni odmah sutra javio i imamo... Svi hoće. Imamo 20 djece, da je, svi su htjeli da uče skijaju i razumijem to sve i moramo shvatiti, znači nisu svi u mogućnosti priuštiti skijanje. Ali, pošto smo imali velik odaziv djece, znači jučer smo mi to skombinirali po veoma povoljnim cijenama, dobili smo i popuste, tako da su nam i osoblje gore na športsko-rekreacijskom centru Čajša izišli u susret. Da, evo, pitat ćemo dečke, Renato, kako je bilo skijati jučer? Pa dobro je bilo, zabavili smo se... Si znao prije skijati? Ne. I reci nam, kad si stao prvi put na skijanje, je li bilo malo straha? Malo. Malo. I za koliko si uspio proskijati? Pa dok nismo izvježbali i dok nam nije Karlo pokazao onaj kako se tehnike. Zove, što smo vježbali? Na V. V, bravo. Na V, jel? Da, plužna tehnika. Počinje. Aha, Roko, kako je tebi bilo? Ti si nam rekao tu da si ti već prije skijao, jel tako? Skijam već 5 godina. Pa ti već... Roko je... Ti si prije 5 godina sa svim krenuo, sa skijanjem, sa judom, sa svim. Reci nam kako ti je bilo jučer sa tvojim prijateljima i trenerima. Pa bilo mi je dosta zabavno. Renato me uvijek tražio da ja njemu pokažem nešto. Jel naučio Renato to na kraju? Je. Pa eto, lijepo, sad oba znate skijati. Da, kad dođemo na Kupres, ne moramo se sanjkat, nego ja i on možemo se skijanje. Eto, lijepo. Faruk, jesi ti znao prije skijati? Nisam, ali prvi put kad sam stao na skija, ja mislio, evo ga, sad ću propasti. Onda sam ja to počeo učit, ovako onako, počeli smo se zagrijavati, poslije zagrijavanja isto išli smo na onaj V, učili smo kako je skijati, onda nakon nekih pola sat sam išao na jednu veliku planinu sa dvosjetom. Da, on je se s vrha jučer spuštao, znači prvi dan je stao na skije, recimo Matija, to inače ne radimo kod djece početnika. Ali recimo ova djeca su, moram reći, malo drugačija. Njihove motoričke sposobnosti, što smo ranije govorili, su već na određenom nivou i dobro vlade, imaju dobar taj centar za balans. Tako da se ja rekao, ko prvi ispoštuje ove sve elemente što danas učimo, može ići gore. I tako Faruk je isto bio jedan od tih učenika. Bilo malo straha, Faruk? Pa malo, mi smo se penjali gore neki 20-30 minuta. Gledaš, di ćeš gore više. Ali bilo je onako na kraju kad se spustiš super osjećaj. Jesi mi opet želiš opet i opet, jel tako? Da. Lijepo. Kakva je situacija što se tiče kad evo, netko od djece, kad vam roditelji Karlo dovedu i da želi onako skijat, pitao sam te i prije, ali evo možemo ponoviti za naše slušatelje, koliko lako djeca savladaju? Pretpostavljam da puno lakše nego odrasli, sigurno. Pa je sigurno, recimo, razlog zbog toga je jer su u tim godinama i jednostavno obraćaju veću pozornost kada ja pričam. Samim tim i lakše su tjelesne konstrukcije. Dakle, ova djeca, znači, pored svega, svaki trening juda vježbamo i te padove. Tako i, bilo je nešto malo padova jer, nažalost, nismo jučer koristili, znači, cijelu stazu, cijelu žičaru, su one dječje staze.
ali dobro se snašli. Oni ako su ništa navikli su na te padove, jel? Navikli su na te padove, a i ono, znači mi smo došli u 9 sati, 9:30 je bilo, malo smo nešto kasnili zbog... 9:04 smo došli. 9:04, dok smo malo opremu navukli na sebe i sve, već su neke ski škole, to je bila nedjelja, već su oni stali raditi. I mi smo ih znači pretekli u svim segmentima jučer, dok su oni još se penjali, ono, radili obično skijaško hodanje, to i mi u početku radimo, znači stavimo djecu pa malo neko klizuju na jednoj nozi, na dvije noge, nek se penju, nek se okreću malo 360 u mjestu, znaš. Mi smo već išli raditi, znači tu start-stop tehniku, plužni zavoj gdje se moramo nagnuti naprijed i otisnuti znači na unutarnje rubove skija. Poslije toga smo radili i plužni zavoj, lijevo, desno, znači došli smo do tih stvari sve nekom metodikom koju mi imamo, skijaški instruktor. I to je baš ono kad roditelj dođe lijepo zavid kad vidi da mu se dijete može spustiti na skijama, a do prije recimo 2 sata nije znalo ništa. Nije znalo ni stat na skije, da. To je baš zanimljivo. Recite mi da se vratim na kratko opet na judo, ovo kad smo pričali o padovima, ok kad vi nekoga bacate, ali kakav je osjećaj kad ste vi ti koji budu onako prebačeni? Sigurno nije zanimljivo, a Renat? Pa nije. Pa nije, a? Roko, šta ti kažeš? Pa malo se ono razočaraš, pošto ono bacio te i... Jel boli? Pa ne baš. Ne baš. Faruk, šta ti kažeš? Ja, da, to treba znat pasti, jel tako? Faruk? Pa, nakon u sobi. Pa mogao sam ga baciti. Na kraju ti budeš taj koji je bačen, jel tako? Reci nam, Karlo, gdje se mogu uključiti i djeca koja su zainteresirana i za jedno i za drugo, i za judo klub i za evo skijat, još ima vremena, još će biti zimske sezone naravno. Znači, u judo klub sa mi radimo, znači treninga vamo u Rimcovoj zgradi preko puta zgona. Tam imate i svoju jednu malu dvoranicu, jel tako? Da, imamo jednu od boljih dvorana u Livnu, znači tu što se tiče dvorana je baš super. Tu je inače bila i škola univerzalnog sporta, pa tako ima i neki rekvizita što koristimo, što djeca vole, ima tamo onaj i trampolin pa da skačemo onaj improvizirani bazen. Dakle, mogu se djeca javiti treneru Mirhadu Semeniću i putem, znači, imamo i na Facebook platforme. Da, to je najlakše možda. A za skijanje, za sada nemamo Facebook platformu, planiramo je napraviti. Do godine ćemo raditi u full kapacitetu, a sada se mogu javiti, znači, na naš e-mail skiklub.livno@gmail.com ili na broj koji ću ja ostaviti kod vas u redakciji. Pa ko bude zainteresiran može da se javi. Da, evo i taj mail mi se čini poprilično jednostavan, skiklub.livno@gmail.com, da, to je baš onako nije komplicirano. Hvala vam što ste bili moji gosti, što drugo reći, evo, želim vam da još puno uspješnih judo nastupa, naravno i da iduće godine kad ponovite ovako nešto slično, da budete vi instruktori nekim mlađim vašim prijateljima koji dođu na planinu. Jel imate sad želju za ići opet skijati? Da. Roko, ti si stari već, tako, iskusnjara, to je... Stokom ćemo napravnu ski školu raditi ubrzo. Da. A evo, i želim vam svu sreću u laktašima na tom turniru i naravno na državnom prvenstvu što se tiče judo kluba i rekao sam super su vam ove majice, ovi koji nas slušate imaju onako, svi su jednoobrazno obučeni. Evo, super se radi u našem judo klubu Duman Livno. Karlo, hvala lijepa što ste nam došli. Evo, hvala tebe Matija na pozivu i lijep pozdrav. Naravno, samo su bili Karlo Jazvo, njihov trener u klubu i naravno instruktor, rekli smo u ski klubu Livno, skijanja, a tu sa nama bio Faruk Semanić, sad već drugi put gostuješ, a? Idući put ćemo popiti piće, kako se kaže, častiš piće. Idući put uz dužno poštovanje, Matija za par godina možda i kod Joe Rogana u podcastu. Možda, ko zna. Zanimljiv je svakako tako da možda završi tamo. Roko Vrdoljak je sa nama bio. Roko, hvala ti lijepa na dolasku. I Renato, hvala i tebi što si nam došao. Hvala vam. Dragi slušatelji, bili su to članovi judo kluba Duman Livno, čuli ste više o njihovom treniranju, čuli ste više o njihovom jučerašnjem danju na Kupresu gdje su proskijali dečki i naravno mi se ostajemo odružiti i dalje uz priču o sportu, malo ćemo vidjeti što ima još od lokalnog sporta.